Pozdrav svima, bog bog, dobrodošli u novu epizodu na serveru, na Gemischcraftu. Počet ćemo ovu epizodu sa shaderima automatski, kao što možete vidjeti, tako da ćemo lijepo nastaviti, kao što sam i rekao, u shaderima i dalje. Ovdje mi fali osvjetljenja malo za ove glave, pa se ne ide baš dobro. Nego, startali smo sad u skladištu, zašto? Zato jer mi trebaju stvari za... Trebao mi je parut, pokazat ću vam i zakaj. U ovoj epizodi ću vam pokazat napredak na dvorcu, točnije na ovim... Brain, na trading hallu, znači na dućanu s villagerima gdje ću se tradat. Također, htio bih vas sve podsjetiti i uputiti tu gore, možete vidjeti moj nick na trovu, isti je kao i na YouTube-u, tako da ko može i želi, bilo bi lijepo da eto dođe malo i na trovo se podružiti, ima nas u prosjeku 15-ak za sad viewera. Družimo se zajedno, igram Minecraft tamo, sad sam počeo i PUBG nedavno, pa smo eto jučer, mislim da jučer smo odigrali prvi PUBG meč i bilo je baš fun. Tako da eto, ako želite, dođite na trovo, posjetite, bilo bi zaista lijepo da se svi zajedno nastavimo družit. Doduše kad streamam, onda ne streamam sa shaderima, ne zato da to ne bi mogao internet ili infrastruktura koju trenutno posjedujem podnijet, nego teško mi igrat sa shaderima. Ovo mi je, dok snimam je super, ali brzo se umorim, oči mi se umore i sve, tako da eto, to ćemo. Također za one koji prate samo YouTube, a ne trovo, ne znam da li sam napomenuo, ali od prije nekih mjesec dana, da, prije mjesec dana točno, u školi sam premješten na mjesto profesora informatike, dok se kolegica ne vrati. Tako da eto, nisam u boravku, stoga i nešto manje epizoda i nešto manje streamova nego što sam očekivao da će biti, ili ako jesu često, onda su relativno kratki streamovi, tipa nekih sat i pol, dva, jer drugačije i raspored i sve, nije onako fiksirano sve kak to inače zna biti, ipak u predmetnoj nastavi ima i drugačijih nekih obaveza, ne bih rekao da je nešto lakše ili teže, ne bih ulazio u to, ali eto, imam malo više obaveza nego što sam imao prije toga. Idem vam sad ovo pokazati, također tu ću nastaviti raditi na ovom emotu. Kako bi to rekao, ne znam kako se to uopće na hrvatski zove, ovoj vodi van dvorca. Uvijek se, ne mogu se prestati čuditi kako ovi shaderi lijepo izgledaju. Mislim, općenito shader ima sigurno još i ljepših. Snimit ću i tutorial kak složiti i instalirati shadere, snimit ću tutorial i kak složiti i instalirati resource packove itd. Ali ja vam sad ovo pokazati, mislim da ovo ispalo zaista lijepo. Za sad nije još gotovo, još trebamo urediti, to ću uređivati na streamu, pa ću vam pokazati na YouTube-u završne rezultate. Ovo mi je tu baš lijepi ovaj parkić, sviđa mi se, to smo na streamu radili, još je kiša padala. Ovo su mi vieweri moji rekli da ovak napravim ljuljačku i ljuljačka je jako lijepa, super, super stvar. Znači, često mi daju fora ideje. Ovdje je baš lijep pogled od ovuda. Čijemo taj parkić. Ovo je još sve prazno, to ću u streamovima dopunjavati. Za epizode, u epizodama to ne stignem, epizode su kratke i nema puno vremena. Ovdje sam si većinom donesao sve stvari koje će mi trebati. Polako ću seliti villagere. Ovdje je za ove librarijene. I tu ću još dodati knjige, znači bookshelfove, ovako tu sa strane ću baciti nekoliko bookshelfova. Tu sam stavio jedan lijepi tepih,
tu ću unutra stavljati sve knjige za koje sam se tradal. Ovdje će doći armoreri, znači oni koji se bave sa armorom, možda i sa, vidjet ću da li ću staviti ove koji se bave oruđem i oružjem. Mogli bi i njih staviti tu. Ovdje sam za sad stavil samo item frame, ovdje će doći farmeri, jer hrana je ipak najbitnija i u sredinu će doći ovi za hranu. Onda, jedan od ovih, mislim da ovaj čak zadnji ovdje, njega bi stalo sa poušenima, znači ove klerike koji će imati poušene i slično. Ovo je malo veće, ovdje narančasti i zeleni i tak. U njih ću staviti vjerojatno, ne znam, leather workere i nešto što koristim dosta često. Ovaj jako velik, tu bi mogao povezati u stvari, recimo leather workere, shepherde, fishermene i tak dalje. Mislim da ovi, je da tam još jedan parkić mali koji vam nisam pokazal. Evo ovaj tu mali, moraju biti ovak jer nažalost to mi je samo jedan blok visoko, a dolje sam već sve u redu. Mislim sve, većinu toga. Ova drva su mi isto ispala lijepa. Da, također, puno govorim također u ovoj epizodi, ali eto ima dosta vijesti koje su se izdogađale. Mislim da sam to već i ranije rekao, ali posvetit ću se streamingu i snimanju puno, puno profesionalnije i ozbiljnije i češće ću to radit. Baš mi je drago kad vidim da je opet YouTube algoritam, da sam postao favorable, kako bi se reklo, ili da me voli YouTube algoritam. Vidim da imam dosta view-ova na zadnje dvije epizode, što mi se jako, jako sviđa. Znači to mi daje još jedan mali boost za ići prema naprijed. Još nekoliko planova što bih htio napraviti uskoro. I također mislim da će iduće epizode, ne iduće, ali neke od njih, čak mislim da bi možda to bio neki novi serijal, ko roleplay serijal, to ćemo vidjeti. Znači ovako, morat ću villagere premjestiti, tako da ove sve tračnice će ići u onom smjeru. Moram maknuti ovaj tu od beacona kaj je ostal. Moram napraviti automatsku farmu krava ili jednu poštenu farmu krava. To je skroz automatska, ne mora biti poluautomatska. Također i za ovce. Villagere ću premjestiti. Znači čim prije sad kad ovo napravim idu villageri, napravit ću jedan dio samo za bridanje tam i ostali će ići u trading hall. To ovaj za sugar cane selim, to mi je ono prioritet i farme, to dvoje su mi prioriteti farme. Evo Adrian je otišao upravo server, Adrian vam je inače isto streamer i on je i puno popularniji od mene, čak nego je. Mislim da ima oko 40 viewera po streamu, 50, tako da eto. Bilo bi lijepo da i njega zapratite. Adrian Kr na trovu, znači strijam na trovu, ne znam se to napomenuo. Tako da ima još dosta puno stvari koje bih htio napraviti ovdje u bazi i to će se sve razvijati. Da, u zadnjoj epizodi u komentarima mi se javio stari HCL igrač koji je s nama igrao prije nekih 7-8 godina, majstor Kvariš, ja ovim putem ga pozdravljam još jednom i eto, zaželio bi mu sretan i lijep povratak nazad na server. To je evo još jedan naš stari član community-a koji se odlučio ponovno nama pridružiti, što je samo još jedna potvrda da i Minecraft napreduje i ovaj ne staje, da pače ide prema naprijed, a i da naš server je stvarno dobro vođen i dobro radi kad eto stari igrači kad se odluče vratit, dođu, pitaju i eto vrate se nazad igrat k nama, tak da mislim da je to super stvar. Inače ovaj, vidite to bi, otvoril sam i jedan Discord kanal za ekipu s kojom sam, pardon, ispričavam se, ali to je tak, mobitel zvoni, život ide i eto. Uglavnom, gdje sam stao, da, pričao sam o serveru, o tome kako sve napreduje, o Discord serveru. Također, evo, sad smo napokon mi sa servera se uspjeli dogovoriti kako se spada za nogomet, bili smo
Bili smo sad već dva puta i bilo je faka dobro. Pogotovo ovaj sad zadnji put kad nas se skupilo 8 i odlično nam je bilo, igrali smo na male golove, ali baš smo se fino poloptali. Tako da eto, sve napreduje, mi se kao što znate, ekipa sa servera iz Discorda družimo već godinama zajedno i dobri smo si prijatelji, tako da eto, nadam se kogod jednog dana dođe na server da će to i nastaviti, jer ovo je fakat jedan dobar, lijep i community driven server, svi se zajedno družimo, tako da eto. U tom mirnom i lijepom tonu postavio bih vas da uživate lijepo u ovom ranojutarnjom pogledu, opa, skupa sa mnom, i da nastavite uživati u ovim lijepim sunčanim danima koji su nam stigli. Toplo je vani, četvrti mjesec je, skoro će i peti i šesti, i doće i ljeto i praznici, tako da eto. Ako želite, ako imate volje, vremena i slično, posjetite stream na Trovu, gore vam je. Gore vam je nickname, link vam je najčešće ispod u opisu. I eto, nadam se da ću u idućim epizodama imati malo više kontenta da vam pokažem. Znam da se vrtim u većinom samo oko ovog dvorca i stvari na njemu. Ovo je fakat veliki projekt, plus ne stignem toliko često igrat koliko bih htjeli. Igram u principu svaki drugi, treći dan Minecraft i najviše kad streamam u slobodno vrijeme, mislim u slobodno vrijeme streamam, ali kad ne streamam, onda radim ove, kako se veli, mundane taskove, ne znam, iskopam si nekaj kaj treba, skupim si trsku, kako sam sad ovdje skupil na video, ali inače, evo, tak neke stvari, presadim hranu i eto to. Znači, to bi bilo ukratko to. Ako imate bilo kakvih pitanja, želje, čestitki, pozdrava, da pače, javite se u komentar. Samo da opalimo jednu sliku za screenshot, da im jel mogu dobiti malo bolju za početni zaslon tam. Ima još tu puno stvari na kojima moram raditi, ona je bolja iz visine. Uglavnom eto, to bi bilo to, tako da evo, posjetite na Trovu, vidite, dođite, podružit ćemo se i pozdrav, doviđenja, bok.